Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Evo što ove subote donosimo. I danas rekord. U Hrvatskoj novih 306 osoba pozitivnih na koronavirus. Jedna osoba je preminula. Na području Vukovarsko-srijemske županije od jučer oboljelo 5 osoba, po jedna iz Tovarnika, Vukovara, Ivankova, Cerića i Otoka. Kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana Županja obilježila 70 godina postojanja. Rođendan proslavljen veselo, no uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Kut Kristal, jedna velika obitelj. Koncertom Elvisa Stanića i njegove grupe u Gradskom parku u Županji otvoren 7. po redu River Jazz Festival. Dobar koncert je onaj gdje ljudi neposredno osjete što se događa na pozornici, gdje glazbenici s pozornice mogu biti dovoljno blizu ljudima da se s njima povežu. I danas je oboren rekord po pitanju novo oboljelih od koronavirusa u protekla 24 sata. Od jučer Hrvatska ima novih 306 slučajeva, a jedna osoba je preminula. Izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj trenutno aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 2052. Među njima su 143 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 12 pacijenata. Do danas ukupno je zabilježeno 7900 osoba zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj, od kojih je 170 preminulo, a 5678 se oporavilo. U samoizolaciji je gotovo 6900 osoba. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, prema podacima pristiglim do 8 sati ujutro, u posljednje 24 sata je 5 novih pozitivnih osoba na koronavirus. Od COVID-19 oboljela je po jedna osoba iz Tovarnika, Vukovara, Ivankova, Cerića i Otoka, a nema preminulih osoba, priopćio je županijski stožer civilne zaštite. Od početka pandemije na području županije ukupno su oboljele 584 osobe. Trenutno je u Vinkovačkoj bolnici 26 osoba hospitalizirano zbog COVID-19. U protekla 24 sata testirano je 124 osoba, a u samoizolaciji je na području županije 181 osoba. Građevinski radovi su gotovi, a slijedi opremanje. Preko cijele etaža prostiraće se kongresna dvorana, jedina takva u ovom dijelu Hrvatske. Riječ je o zgradi Tehnološko-inovacijskog centra u Virovitici, još jedne u nizu znanstveno-istraživačkih institucija na području Virovitičko-podravske županije, u kojoj će se suradnjom znanstvene zajednice, poljoprivrednika i poduzetnika realizirati istraživanja s ciljem unapređenja poljoprivredne proizvodnje i proizvodnje prehrambenih proizvoda. Više u prilogu naše virovitičke ekipe. Nakon Panonskog drvnog centra kompetencija te Centra za istraživanje i razvoj u mljekarstvu, Tehnološko-inovacijski centar treća je znanstveno-istraživačka institucija u Virovitičko-podravskoj županiji u kojoj će se provoditi istraživanja u poljoprivredi i prehrambenoj tehnologiji. Ovo je jedan pravi primjer triple helix pristupa, dakle zajedno suradnja javne institucije, odnosno županije, sa znanstvenom institucijom, ova dva fakulteta i naravno sa našim poduzetnicima i poljoprivrednicima koji će upravo koristiti ovaj tehnološko-inovacijski centar, vrijednosti 17,5 milijuna kuna, financiran 100% sredstvima Europske unije. Upravo građevinski radovi na tehnološko-inovacijskom centru završeni su prije nekoliko dana. Slijedi opremanje najmodernijom tehnologijom i opremom. U ovoj fazi sad u tijeku odabir izvođača, znači za opremanje našeg tehnološko-inovacijskog centra. Tu bi posebno istaknio nekoliko specijaliziranih odsjeka koje imamo u ovom centru i radi se o vrlo specijaliziranoj opremi, dakle odsjeku za mlijeko, odsjeku za ljekovito bilje i odsjeku za med. Tu će biti vrlo specijalizirana oprema gdje će se moći vršiti razno razna istraživanja i
i testiranja razno raznih proizvoda iz ta tri područja, tako da bi mogli imati ovdje i kroz nekoliko godina i akreditirane laboratorije upravo za ta područja, kako bi mogli naši proizvođači, poljoprivrednici, proizvođači hrane mogli ovdje vršiti sva svoja testiranja. Jer fokus je stavljen na kulture koje imaju veliki značaj za razvoj te županije, ali i cijele Slavonije. Ujedno, istraživanjem će se podići kvaliteta proizvoda, a poljoprivrednici će biti konkurentniji. Mi smo ovdje najzastupljeniji, najpoznatiji po proizvodnji meda, poljekovitom bilju i nekada smo bili vrlo poznati u mljekarstvu, ali evo, nažalost, zbog ove situacije u cijeloj zemlji, u svim okolnim zemljama, proizvodnja mlijeka je nešto pala, ali mi radimo na tome kako bi to ponovo vratili na staru slavu. Mogu li upravo ovi odsjeci pomoći da zapravo vratimo tu staru slavu? Dapače, da, u suradnji sa svim proizvođačima, sa poljoprivrednicima, mi ćemo se truditi da njima budemo podrška, da ih educiramo i pravovremeno da oni mogu vršiti svoje mjere u svojoj proizvodnji kako bi imali što manje troškove i uspješno se borili sa ovim tržišnim cijenama koje su izrazito niske. Suradnjom znanstvene zajednice te poljoprivrednika i poduzetnika realizirat će se istraživanja kojima se žele unaprijediti poljoprivredna proizvodnja te proizvodnja prehrambenih proizvoda. Oprema koja se nabavlja u sklopu ovog projekta je oprema za tehnološko-inovacijski centar, ali i oprema i za prehrambeno-tehnološki i poljoprivredni fakultet i sigurno da mi kao županija, a isto tako i tehnološko-inovacijski centar ne možemo sami, tu nam je potrebna pomoć znanstvene institucije i kako su nam bili partneri u samom razvoju projekta, u planiranju projekta, tako će nam i ta dva fakulteta biti partneri i u daljnjem razvoju tehnološko-inovacijskog centra, u daljnjoj suradnji na zajedničku pomoć našim poljoprivrednicima. Na gornjoj etaži nalazit će se i kongresna dvorana. Moći će se razdijeliti na 5 dijelova te ukupno primiti 350 ljudi. Osim ovih specijaliziranih laboratorija koji se nalaze u tehnološko-inovacijskom centru, na katu se nalazi jedna konferencijska dvorana koja može primiti više od 350 ljudi. Ona je jedina takva u našoj županiji, ja mogu reći slobodno među rijetkima u Hrvatskoj, i sigurno da će i ta konferencijska dvorana doprinijeti svim onim seminarima i svim onim aktivnostima koje su upravo i usmjerene na istraživanje i razvoj. Iako slijedi faza opremanja, tehnološko-inovacijski centar s radom bi trebao započeti do kraja godine. Za njih kažu da su mali Lado, da onetko jednom dođe u njihove redove, ostaje zauvijek, da su jedna od brojnih kulturno-umjetničkih udruga i jedna kada je riječ o narodnom ruhu od najbogatijih u Slavoniji i šire. Posjeduju čak 570 kompleta nošnji. Svi ovi podaci o nastajanju i radu od osnutka do danas mogu se pronaći u monografiji koju su predstavili povodom svoje 70. obljetnice rada i postojanja. Riječ je o kulturno-umjetničkoj udruzi Kristal Sladorana Županja, koja je s radom započela u siječnju 1950. godine. U slavljeničkom raspoloženju, no uz poštivanje epidemioloških mjera, Kristalovci su proslavili 70. rođendan. Bez torte naravno da nije mogao proći ni ovaj 70. rođendan. Rezala ju je predsjednica, a izradio ju je jedan od vjernih članova folklora, Franjo Mikinac. Kut Kristal, vjerna velika obitelj. Sigurno sam ponosna, u prvom redu sam i sretna i zadovoljna što sam uopće mogla večeras ovome prisustvovati i sudjelovati u organizaciji. Rođendansko slavlje, kako i dolikuje dobrim domaćinima, krenulo je sa zdravicom. Kristalova priča započela je 12. siječnja 1950. godine. Na osnivačkoj skupštini tada su utemeljene dramska, prerađivačka, tamburaška i džez sekcija te pjevački zbor. Ubrzo s radom započinju i folkloraši, formira se i kino sekcija. Zanimljiv podatak je da je 1957. godine pokrenuti tečaj bontona. Kristal je prelijepa priča gdje se djecu uči, kako rekoste, od bontona 57. kako se ponašati, šire vidike, čuvaju tradiciju.
njeguju ljepotu slavonske pjesme. Mnoga imena vezana su uz rad ovoga društva, ali jedno posebno. Kristalovci bi rekli ono čika Jože. Pokojni Josip Šimunović znao je reći: Hercegovac sam, ali srcem i dušom Slavonac, Šokac. Bio je vrli organizator, bio je vrli organizator, što znači kad ti okupiš oko sebe sposobne ljude koji znaju folklor, tambure, što već ne, a ti sve izorganiziraš do savršenstva, takav je bio Joža. Sve ove zanimljivosti ispisane su u monografiji gdje je do u detalje predstavljen rad sekcija, ali i navedena imena svih onih koji su ga gradili sve ove godine. Mi trenutno imamo 180 članova, svojevremeno je bilo i 240. Mi imamo sveukupno svih nošnji oko 570 kompleta. S tim da tu mi još uvijek čuvamo nošnje iz bivših republika u kojima smo plesali, to su originali. Radimo uvijek uglavnom replike, ne radimo improvizacije. Dio toga bogatstva izloženo je na proslavi 70. obljetnice. Posjetitelji su vidjeli nošnje čije koreografije trenutačno plešu Kristalovci. Sve ostale iz bogatog fundusa prikazali su u kalendaru kojeg su izdali povodom svog 70. rođendana. Ovdje je sada izloženo ono što sada izvodimo i što sada plešemo, znači na svojim nastupima, svojim koreografijama i ono što još uvijek izrađujemo i u fundus radimo da bude veći. Kristal je u Županjskoj postavini okosnica kulturnog amaterizma za folklorni sadržaj. Upravo zbog svega što rada, njihov rad ovjenčan je i brojnim priznanjima i nagradama, nazivaju ih malim Ladom. Ja im želim još puno uspjeha. Ono što je po mojoj obvezi, to je da će grad i dalje stojati, podupirati sve njihove aktivnosti. Drago mi je da se puno okuplja tu mladih ljudi i da ipak ovaj Kristal ima neku budućnost. A ima, jer biti Kristalovcem može samo onaj tko zna nositi ponosno to ime i promovirati Županju. To su sve ove godine upravo i radili svi njegovi članovi. Neki su iz njega otišli fizički, ali duhom ne, jer iz Kristala se, kažu, nikada ne odlazi. A mi dalje ostajemo u Županji. Koncertom Elvisa Stanića i njegove grupe u Županji je otvoren 7. po redu River Jazz Festival. Festival se održava u 3 grada, Županji, Osijeku i Vukovaru. 4 su glazbene večeri, od kojih se 2 održavaju u Županji, a završavaju večerašnjim nastupom Dore Vestić i Josipa Horvata te zagrebačkog Solbita. Oni koji poznaju jazz scenu jučer su bili u Županji. Malo tko je želio propustiti nastup Elvisa Stanića i njegovih jazzista. Alba Načinović, Branimir Gazdik, Damjan Grbac, Ivan Popeskić. Mislim, sjajna, stvarno onako. To je krema glazbena. Koja je svirala pod zvijezdama središnjeg Županjskog gradskog parka. Ugođaj poseban, ne samo za publiku, već i glazbenike. Mala pozornica ovdje u ovom parku, gdje je sve prisno, ako mogu tako reći, gdje ne postoji taj zid između pozornice, između izvođača i publike. Znači, očito je riječ o nečemu što uopće izvlači našu kulturu, kompletnu kulturu, mogu reći o ovim, ajmo biti blagi pa reći, najmanje čudnim vremenima. Sve rečeno treba zahvaliti prije svega onim ljudima koji sve što rade, rade iz velike ljubavi prema glazbi, kulturi i svom gradu. I zahvaljujući ljudima kao što je Dane i svim onim ostalima koji uporno guraju ovakve stvari, ljudi mogu čuti dobre, jako dobre, pa i najbolje stvari u glazbi i u jazz glazbi pogotovo. Znači, to je od 21. 8. do 29. 8. traje sam festival. 4 su glazbene večeri. U Županji započinje i traje 2 dana, a nastavlja se u Osijeku i Vukovaru. Idući vikend 28. se glazbene večeri nastavljaju, 3. glazbena večer u Osijeku, na Osječkoj vodenici na promenadi. Tamo će nam biti Morenosi, Osječki Morenosi i kvartet Trokut iz Zagreba. A dan kasnije, znači 29.8. imamo zatvaranje, već standardno zatvaranje festivala, 4. glazbena večer na Vučedolu, na Drenom Vučedolu, ispred Muzeja Vučedolske kulture, koji nam je ujedno i partner. Dobar koncert je onaj gdje ljudi neposredno osjete što se događa na pozornici, gdje glazbenici s pozornice mogu biti dovoljno blizu ljudima da se s njima povežu, da prenesu tu energiju, što je najbitnije u ovoj priči. Jer u ovoj priči, dodaje glazbenik, nisu bitne ni note, ni akordi, već energija. Da ljudi
čuju ono što su glazbenici htjeli reći i odsvirati. Ovo je mjesto idealno za to. Organizaciju ovog festivala potpisuje River Jazz udruga. Festival se završava večeras. Imamo Doru Vestić i Josipa Horvata kao jedan duo i jedno zagrijavanje. Onda imamo zagrebački soul beat, to u stvari zagrebačko-varaždinska kombinacija. Ali imamo i jednog Afrikanca unutra, nemamo bubanj u soul beatu, nego je džembe i perkusije afričke i prekrasna Ivana Galić, prekrasan vokal. Ukoliko želite uživati u festivalskoj večeri, stignete jer svirka počinje u 21 sat. Inače, ulaz na festival je besplatan. I za kraj jedna najava za sve ljubitelje sporta. Na jezerima Banje u Vinkovcima sutra će se održati Vinkovački triatlon 2020. Uz triatlon klub Vinkovci organizatori natjecanja su i grad Vinkovci, zajednica športskih udruga grada, Hrvatsko planinarsko društvo Cibalija, biciklistički klub Sokol, plivački klub Orion, atletski klub Cibalija, športsko ribolovno društvo Jezero Banja, Savez za sportsku rekreaciju grada Vinkovaca, Sport za sve i sportski klub Balu. Podizanje startnih brojeva je u 9 sati, a u 10 otvorenje te start za sve natjecatelje. Organizatori se nadaju kako će ove godine unatoč mjerama zbog pandemije koronavirusa okupiti 50 sudionika koji bi zahtjevnu stazu trčali u 4 kategorije. S obzirom na to da je triatlon natjecanje koje sadrži 3 discipline, tako će i sudionici Vinkovačkog triatlona morati savladati stazu koja obuhvaća 400 metara plivanja, 20 km bicikliranja i 5 km trčanja. Za kraj, uz poziv da sutra dođete na jezera Banja u Vinkovcima, podsjećamo na vijesti koje su obilježile ovu subotu. I danas rekord. U Hrvatskoj novih 306 osoba pozitivnih na koronavirus. Jedna osoba je preminula. Na području Vukovarsko-srijemske županije od jučer oboljelo 5 osoba, po jedna iz Tovarnika, Vukovara, Ivankova, Cerića i Otoka. Kulturno-umjetnička udruga Kristal Sladorana Županja obilježila 70 godina postojanja. Rođendan proslavljen veselo, no uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Kut Kristal, jedna velika obitelj. Koncertom Elvisa Stanića i njegove grupe u Gradskom parku u Županji otvoren 7. po redu River Jazz Festival. Dobar koncert je onaj gdje ljudi neposredno osjete što se događa na pozornici, gdje glazbenici s pozornice mogu biti dovoljno blizu ljudima da se s njima povežu. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenje.